Zdravo svima! Dobrodošli u moju kuhinju. Danas pravimo jednu slanu jelo, u pitanju je pita od slatkog kupusa. Za tijesto će nam biti potrebno brašno, ulje, hladna voda i malo soli. A za fil će mi trebati jedan svježi kupus, pavlaka, 3 jaja i sol. Naravno, sve potrebne sastojke ću napisati u opisu videa. U šerpu sipamo vodu. Ja sam sipala litar vode i dodajemo narezani kupus koji smo prethodno oprali. Kupus ćemo pustiti da kuha 15-20 minuta. Dok se kupus kuha, za to vrijeme ću napraviti tijesto. U brašno ću dodati sol i dodavat ću malo pomalo vode. Sada ću uzeti malo brašna, posut ću po radnoj površini i nastavit ću da miješam njuške. Sada ću jufke razdijeliti na dvije. Još malo ih promijesiti. Ja ću ih staviti da se hlade u frižider. Pa jedno 15 minuta. Jufke ću staviti, ja ih stavljam, to je kako ja radim, u vrećice od zamrzivača i tako ih stavljam u frižider. U vrećice od zamrzivača. I onda ide u frižider da tijesto malo odmori i da se ohladi. Kupus je gotov, sada ću ga iscijepiti, pustiti da se ohladi. A za to vrijeme ću polupati jaja, malo ih izmiješati i dodati pavlaku. Dodat ću pavlaku, izmiješati i posolit ću, vi po ukusu, ja stavljam 2 kaškice. Kad se kupus ohladi, onda ćemo dodati ovu smjes u kupus. Jufke smo izvadili iz frižidera, sad ćemo ih malo sasvim pobrašniti i još ćemo ih malo namladiti, izmijestiti, kako god. Sad ćemo jufku razvući u jedan krug, nauljit ćemo je i pustit ćemo da stoji jedno 10 minuta da bi se ona mogla bolje razvlačiti. Kad smo jufku napravili u jedan ovaj krug mali, sad ćemo je nauljiti i slobodno je ovako namažite sa uljem i pustite da stoji 10 minuta kao što sam i rekla prije. Jufka je stajala 10 minuta nauljena i sad ću da je razvučem.
Pitu ćemo nauljiti. I ja ću odozgo posuti sa ovim filom što mi je ostalo, jaje, pavlaka i malo soli. Eto, čisto da iskoristimo i to. Pita ide na pečenje 200 stepeni 40-45 minuta. Pita od kupusa je pečena. Ja sam istopila 40 grama, malo maslaca i ja ću to politi od gore. Pa ćemo je staviti da se hladi. Naš današnji recept je gotov. Pita od kupusa slatkog, ja ću je poslužiti sa jogurtom. Nadam se da vam se svidio moj današnji video. Ako jeste, udarite mi jedan like i prijavite se na kanal. Puno sreće, zdravlja, veselja i sve naj želim vam iz svoje kuhinje. Ćao, do sljedećeg videa.